Sve počinje vezanjem vezica, bilo to na specifičnim patikama za trčanje ili na običnim tenisicama. Sigurno barem jednom na dan potrčimo, bilo to za djetetom, telefonom, busom, loptom. Trčanje je doista bitan dio. Odbojka, košarka, nogomet, rukomet, gimnastika. U većini trčimo za loptom, ali brzina i izdržljivost ključni su za pobjednika. Zalet pred skok jako je važan, a ne možemo ga ostvariti da se prije tog ne zaletimo. Bilo to korak ili dva ili 10 metara. Naš Marcelo Brozović je u top 3 na svijetu, a za jednu utakmicu u trajanju 90 minuta pretrčao je čak 12,4 km. Najdraže mi je gledati trk djece dok se igraju. Ima nešto specijalno u njihovoj tehnici. Svi smo mi tu moć imali, ali vremenom kako smo odrastali, ona se izgubila. Vijanje po igralištu sve dok ne ostanu bez daha. Trekački staž uskoro će imati 2 godine. Prepun novih poznanstava, ljubavi, krvi i znoja. Stres jer ne možete trčati, posebna je vrsta boli. Postanete vezani za to, duševno i fizički. Tijelo konstantno zahtjeva tako jednostavno micanje nogu i ruku, a tako posebno. Kad nije toliko jednostavno biti trkač, jer kada vam baš ide, uvijek će se naći netko s izjavom. Trčanje nije sport, to svatko može. Na početku ovakve stvari doista budu bolne, kasnije ne obraćate pažnju i bude bolje. Dobra priprema mišića za rad vodi manjem riziku od povrijeda. Izuzetno je bitno razgibati tijelo. Statičke vježbe, vježbe u pokretu i sprinterske vježbe sastavni su dio razgibavanja. Naravno, ne smijemo zaboraviti stezanje na kraju treninga ili utrke. Utrke su sastavni dio trekačkog života. Od onih najkraćih od 60 metara pa sve do ultramaratona. Svi mi koji smo otrčali bilo koju utrku, pobjednici smo. Strah u kostima i ubrzani otkucaj uvijek su prisutni prije utrke. Često trčanje uspoređujemo sa životnom utrkom. Ona traje kroz čitav život. Nekada i stanemo, ali nastavljamo, borimo se i uzdižemo. Bude čak i dana kada budem pretrpana obvezama pa trčim na večer jer ne mogu zaspati ako ne odradim trening. Najveći uspjeh do sada bilo je istrčanih 15 km za 1 sat i 33 minute. Prestala sam se baviti dugim stazama i sada treniram u atletskom klubu Slavonija Žito Osijek.